I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Stanje na kripto tržištu nešto je pozitivnije, no krajem prošlog tjedna kada je Bitcoin posjetio cjenovne razine od $81.000. BTC se u trenu snimanja drži iznad 87K, što jest oporavak, no pitanje je li dugoročno održiv. Ipak, čini se kako je primjetna oprezna promjena raspoloženja investitora nabolje. A mi danas, između ostaloga, donosimo: Bitcoin upisao četvrti uzastopni tjedni pad. Je li vrijeme za promjenu trenda? Distribucija u punom jeku, dugoročni vlasnici masovno prodaju, a kratkoročni gomilaju BTC. Tržište je i dalje u zoni ekstremnog straha, ali s blagim oporavkom indeksa. Izgledi za smanjenje kamatnih stopa skočili na 76%. Lyn Alden poručuje: nismo vidjeli euforiju, ciklus još nije gotov. Altovi se stabiliziraju uz blagi oporavak cijena. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Cryptoverse.hr. Bitcoin je čak u zadnjim minutama nedjelje bio skočio prema $88.000, no nije to bilo dovoljno da bi izbjegao četvrti uzastopni tjedni gubitak, što ujedno predstavlja njegov najduži silazni trend od 6. mjeseca prošle godine. Trend doista nije sjajan, iako se ne dogodi značajniji oporavak u sljedećih 30 dana, BTC je na putu da u četvrtom tromjesečju ostvari najgori rezultat od 2018. godine s trenutnim minusom nešto manjim od 25%. A najvjerojatnije bi najtočnije bilo reći da se vodeći kripto konsolidira nakon najdublje korekcije ciklusa, pri čemu struktura tržišta ostaje krhka. Kako su primijetili analitičari CryptoQuanta, ponuda BTC-a premješta se s dugoročnih na kratkoročne vlasnike. Ta je skupina, koju često vode emocije, akumulirala novih 63.000 bitcoina. Ovo ponašanje, poznato kao distribucija, obično se javlja u bikovskim tržištima i blizu lokalnih ili cikličkih vrhova, gdje stariji investitori sa značajnim profitima prodaju i ostvaruju svoje dobitke. Dakle, dugoročni vlasnici intenzivno distribuiraju i prodaju, dok kratkoročni kupuju i akumuliraju. Ovaj fenomen nije inherentno medvjeđi signal, već prirodni dio ciklusa bikovskog tržišta. Međutim, ako nova potražnja ne uspije apsorbirati ponudu, povećava se vjerojatnost dodatne duboke korekcije cijene, zaključuju iz CryptoQuanta. A generalno su trgovci i dalje zabrinuti. Kripto indeks straha i pohlepe jest skočio s nedavnih 11 na 19 bodova, ali to je i dalje zona ekstremnog straha. Ovo ipak blago poboljšanje sentimenta možda bi se moglo pripisati preispitivanjem buduće politike federalnih rezervi, s obzirom da su izgledi za smanjenje kamatnih stopa u sljedećem mjesecu skočili sa 30 na današnjih iznad 76%. Odluke Feda o kamatama, ali i najavljeni kraj kvantitativnog pooštravanja 1.12. mogle bi se pokazati ključnim u određivanju tona za Bitcoin i šire kripto tržište do kraja godine. Što se pak ovotjednih makro događaja tiče, tu je cijeli niz ekonomskih podataka, dobar dio koji su oni zaostali s obzirom na nedavno okončani shutdown američke vlade. U narednim danima u fokusu će tako biti rujanski indeks proizvođačkih cijena, odnosno PPI, potom indeks osobnih izdataka za potrošnju ili PCE, poznati kao preferirana metrika inflacije federalnih rezervi, a tu su još između ostaloga i podaci o američkom BDP-u u trećem kvartalu, te zahtjevi za naknadu za nezaposlenost. Svi će se ovi podaci pomno pratiti u pokušaju da se dokući Fedova odluka o kamatnim stopama 10. sljedećeg mjeseca. Dozu optimizma na tržište su donijeli i rezultati američkih spot BTC ETF-ova, koji su u petak zabilježili priljeve od $238 milijuna. Ipak, kada se pogleda širi vremenski horizont, ukupni prošlotjedni rezultati su negativni s više od $1,2 milijarde odljeva. No možda se ovo crvenilo bliži kraju, barem prema dobrom dijelu analitičara. A o tome više nakon reklamnog segmenta. A sponzor današnje emisije Pepe Note, projekt koji se trenutno nalazi u fazi pretprodaje svog tokena, a koji kombinira meme kulturu s interaktivnim mehanikama rudarenja i iznenadnim airdropovima u popularnim meme tokenima, nagrađujući tako rane korisnike.
No prije svega treba reći kako ovo nije financijski savjet ili nagovor na kupnju, već jednostavno reklama, jer ulaganje u kripto je visoko rizično, a pogotovo u meme tokene. Pa kako ovaj projekt funkcionira? Pepenode vam omogućuje izgradnju vlastite virtualne platforme za rudarenje meme tokena. Nabavite nodove putem kupnje Pepenode tokena, izgradite svoju serversku sobu i kombiniranjem određenih nodova povećavate snagu rudarenja kako biste zaradili više meme tokena. Što više nodova serverska soba ima, to je veća snaga rudarenja. Bitno je naglasiti da je Pepenode 100% virtualan i ne zahtijeva dodatnu računalnu snagu. Što se roadmapa tiče, trenutno je u tijeku pre-sale faza, nakon koje slijedi generiranje tokena, što znači da će, nakon što bude aktivan, vlasnici moći iste uložiti kako bi započeli s izgradnjom spomenutih virtualnih serverskih soba, postavljanjem rudarskih rigova i aktiviranjem svog potencijala za zaradu mimova. Nakon što vaši virtualni rigovi počnu raditi, vrijeme je za rudarenje. Pepenode sustav Mine to Earn omogućuje korisnicima stratešku izgradnju i nadogradnju prilagođenih rudarskih postrojenja, naravno pomoću Pepenode tokena. Što su postavke optimiziranije, to više meme tokena generirate od nativnih Pepenodovih, ali i top mimova poput Pepea i Fatcoina. Tokenomija izgleda ovako, a naravno moguće je i stejkati token s trenutnim prinosom od 590% godišnje. Pa ako vam se projekt čini interesantnim, preprodaji se možete priključiti na službenoj stranici Pepenode, a token možete kupiti koristeći Ether i BNB, odnosno dva najveća stablecoina. Pa je li cijena Bitcoina pronašla dno? Tekući pad ostavio je analitičare i investitore podijeljene oko smjera tržišta, odnosno oko razmišljanja hoće li se bikovski trend nastaviti nakon što se uvjeti likvidnosti poboljšaju ili se suočavamo s novim međunarodnim tržištem kriptovaluta. Snažan pritisak prodaje od strane dugoročnih vlasnika i likvidacija leveragea na tržištima kriptoderivata glavni su čimbenici koji potiču ovaj pad, smatraju analitičari kriptoburze Bitfinex. Primjerice, kitovi i drugi dugoročni vlasnici Bitcoina prodali su preko 4000 BTC-a u 10. mjesecu, što je značajno doprinijelo pritisku na cijenu. No prema njima, temeljni pokazatelji Bitcoina ostaju snažni i privlačni institucionalnim investitorima koji će nastaviti prihvaćati BTC i poticati potražnju. Tekući je pad posljedica kratkoročnih čimbenika i signalizira taktičko rebalansiranje, a ne institucionalni bijeg ili nedostatak potražnje, kažu iz Bitfinexa. Ni makroanalitičarka Lynn Alden ne vidi ulazak u bear u ovoj fazi tržišta. Kako ističe, nismo dosegli euforične razine u ovom ciklusu, te stoga postoji manje razloga očekivati neku vrstu velike kapitulacije. Ciklus bi mogao trajati dulje nego što ljudi očekuju, jer ga ne pokreće halving, već širi makroekonomski faktori i interes za samu imovinu, govori Alden, odbacujući ideju da je 4-godišnji ciklus još uvijek netaknut. Očekuje da će Bitcoin ponovno dosegnuti razinu od $100,000 u 2026. i da će te godine, ili ako ne, onda u 2027. postaviti nove povijesne maksimume. A prema analitičarima Swissblocka nazire se iscrpljenost prodavača nakon koje je u pravilu slijedio uzlet. Kako pišu na X-u, pritisak prodaje je popustio i najgore od kapitulacije je vjerojatno iza nas, barem za sada. Doduše iz Swissblocka dodaju kako se pravo krajnje iscrpljivanje prodavača događa tijekom drugog vala prodaje, te bi bilo za očekivati još jedan zaron BTC-a prema 80 do 82K, što bi stvorilo najjači setup za snažan pokret prema gore. Analitičar Michael van de Poppe istaknuo je pak CME jaz na oko $85,000. Predviđa da će kripto tržište vjerojatno vidjeti klizanje prema toj razini prije nego što se vrati na 90 do $96,000 po BTC-u i tu se pronađe nova baza. Stoga će, smatra, ovaj tjedan biti ključan za cijenu Bitcoina i ako se vrati na spomenutu razinu, tada se šanse da ubrzo dosegne novi rekord znatno povećavaju. I dok su svi ovi analitičari očigledno uvjereni da ništa što se dogodilo u proteklih nekoliko tjedana ne mijenja pozitivnu dugoročnu putanju, pri čemu će put naprijed vjerojatno biti neravan, emocionalno naporan i isprekidan iznenadnim poremećajima, profesionalni kritičar Bitcoina i paralelno jedan od najvećih zagovaratelja zlata, Peter Schiff,
Smatra da će prenos BTC-a od dugoročnih vlasnika, poznatih i kao OG, do slabih ruku uzrokovati veće buduće padove. Neki tvrde da nakon svih ovih godina Bitcoin napokon doživljava svoj IPO trenutak, sada kada postoji dovoljno likvidnosti da OG-evi unovče svoje posjede. Slažem se, ali ovolika količina Bitcoina koja se premješta iz jakih u slabe ruke ne samo da povećava promet, već i znači da će buduće rasprodaje biti veće, zaključuje Schiff. A najveći korporativni vlasnik BTC-a, Strategy Michaela Saylora, ovaj je tjedan pauzirao sa svojom inače prilično redovnom objavom novih kupnji vodeće kripta. Očigledno u Strategiju trenutno ne cvate cvijeće, ali Saylor poručuje neće odustati. No, Strategy se doista nalazi pred potencijalnim značajnim problemom. Naime, kao što smo spominjali i u emisiji od petka, MSCI, ranije Morgan Stanley Capital International, vjerojatno će isključiti kriptotrezorske tvrtke iz svojih indeksa u prvom mjesecu 2026. Predložena promjena kriterija za uvrštavanje u MSCI izbacila bi svaku trezorsku tvrtku s 50% ili više bilance u kriptovalutama iz svojih indeksa. Te bi se tvrtke tada suočile s jednom od dvije mogućnosti: smanjiti udjele u kriptovalutama ispod praga za uključivanje u indekse ili izgubiti pasivne tokove kapitala iz tržišnih indeksa. A iznenadna rasprodaja kriptotrezorskih tvrtki mogla bi sniziti cijene digitalne imovine. No da se vratimo u sadašnjost. Osim Bitcoina i ostatak digitalne imovine danas uglavnom bilježi blagi oporavak ili stabilizaciju. Ether je ponovno iznad $2800 nakon teškog razdoblja prošli tjedan kada je pao na samo $2660. Što se njegove najveće trezorske kompanije tiče, Bitmain, za razliku od Strategija, nestaje s gomilanjem. Posljednja akvizicija, 28.625 Ethera, vrijednih oko $82 milijuna, nadovezuje se na raniju kupnju tešku oko $59 milijuna tijekom vikenda. Treba spomenuti da bi Ethereum uskoro mogao dobiti jedan značajan katalizator za rast cijene. Naime, 3. sljedećeg mjeseca dolazi Fusaka nadogradnja blockchaina koja bi mogla pomoći oporavku vodećeg alta. Analitičari primjećuju da su prošle nadogradnje često dovodile do dobitaka u mjesecima koji su uslijedili s tipičnim plusevima u rasponu od 10 do 50%. XRP je na $2,09, a BNB na $844. Sol mijenja ruke po $132, a pri vikend cijeni od $126,9 gotovo 80% ponude Sola u optjecaju bilo je u gubitku, prema nedeljnom tweetu platforme za tržišnu inteligenciju Glassnode. I to osnažuje rizik od vala panične prodaje. Naime, investitori bi se mogli odlučiti za izlazak ako cijena dodatno padne, a s ciljem minimiziranja gubitaka. Dodatno, Solana trezorske kompanije stvaraju nepovoljne uvjete, pogoršavajući već i onako sumornu situaciju i sprečavajući oporavak, jer njihov je prosječni MNAV znatno ispod neutralne razine od 1, a danji pad mogao bi ih potencijalno pritisnuti da prodaju imovinu kako bi pokrili troškove. A s druge strane, Solana ETF-ovi se drže jako dobro. Priljevi nisu visoki, ali su konstantni. Od njihovog uvođenja, prije otprilike mjesec dana, niti jedan dan nije bio negativan, a prema podacima Farsida, ovi su fondovi privukli $510 milijuna. Top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX s cijenom od 27 centi i Doge koji se trguje po 14 centi. Spomenimo 11. plasiranu ADU, čiji je Cardano blockchain pretrpio prvo veliko dijeljenje lanca u 8 godina rada, nakon što je namjerno izrađena transakcija iskoristila grešku u softveru, razdvajajući blockchain vrijedan $14 milijardi u dva konkurentska lanca. Krivac je programer koji se na X-u naziva Homer J, inače je član Cardano zajednice koji se ispričao zbog svoje nepažnje. Unatoč isprici, osnivač Cardana Charles Hoskinson nazvao je postupke programera unaprijed smišljenim napadom. Bilo kako bilo, Cardano je brzo uklonio problem, a ADA je pretrpjela tek manju cjenovnu štetu. U trenu snimanja ovog videa trguje se po 41 cent. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!